Dok čekate liniju službe za korisnike njemačkog opskrbljivača plina EUNA, generička poruka objašnjava da cijene plina globalno i nekontrolirano rastu. Uzimajući u obzir nove tržišne cijene, donijeli smo odluku o povećanju cijene. Stanovnike nekoliko stambenih zgrada u Koprivnici dočekale su obavijesti kako Koprivnica Plin, subkontraktor EUNA, raskida ugovor s kupcima s krajem listopada. Sve više gradova u Hrvatskoj gdje se privatni opskrbljivači plinom povlače. Za posljedicu sve potrošače po zakonu moraju primiti javni distributeri. Tako tisuće njih dolaze gradskoj plinari Zagreb Opskrbi, koja plinom opskrbljuje 60% hrvatskih kućanstava. Smatram da je jako loše regulirano tržište plina u Hrvatskoj. Radi se, znači tu je onda i uloga i zakonodavca koji je to regulirao, ali i nezavisnog regulatora, to je HERA. Zagrebački gradonačelnik kaže kako je GPZO regulatornu agenciju upozoravao da će se to dogoditi, jer sad odjednom ima 50.000 novih kupaca koje mora opskrbiti plinom. I rekao da će doći do ove situacije, gdje će privatnici, kad im to odgovara, izaći van iz tržišta, ostaviti svoje korisnike bez plina i onda će to past na javne opskrbljivače poput GPZO. Samom regulatoru nema ništa sporno. Vjerojatno je stvar u tome da nemaju više računicu s obzirom na tržišne cijene koje su skočile više struko u odnosu na razdoblje kada su sklapali ugovore sa tim svojim kupcima. Znači možda su razlike u nabavnim cijenama od 5 i više puta, ali to u principu ovisi o njihovim ugovorima o nabavi plina. Mijenjanje pravila za privatne opskrbljivače mogu napraviti najranije 1. Travnja sljedeće godine. Prije tog razdoblja će se razmotriti eventualna potreba izmjene i ostalih odredbi u dijelu znači regulacije, u dijelu općih uvjeta opskrbe plinom, mrežnih pravila i svakako i metodologije utvrđivanja krajnje cijene za javnu uslugu. Zagrebački gradonačelnik nije jedini koji u ovoj nezavidnoj situaciji traži odgovornost regulatora. Radom HERA nije zadovoljan ni hrvatski ministar gospodarstva. Davor Filipović izjavio je da čak ima i distributera koji traže da im se nadoknade gubici. Mislim da se rad HERA, ali i svih institucija u energetskom sektoru isto tako treba preispitati. Ne možete imati direktore i tih poduzeća koji su što u vlasništvu lokalne i područne samouprave, koje kakvih agencija, a da se njih ništa ne pita. Nije njihov posao da tamo sjede, da primaju dobre plaće, da nikad ne izađu pred medije i da se sva pitanja postavljaju Vladi Republike Hrvatske. Hrvatska vlada komunicirala je da će plina ove sezone grijanja biti za sve, ali također apelirala da kućanstva mogu najviše uštedjeti. Mijenjanjem pravilnika na tržištu plina država bi mogla prevenirati da javne opskrbljivače koji su već u problemu dodatno ne opterete privatnici koji nakon zatvaranja posla ne snose nikakve posljedice. Marin Veršić, Al Jazeera, Zagreb.